U emisiju Dalibor Petko Show dolaze nam mejaši. Uz ovaj mladi sastav, popularno nazvan Tamburaši u starkama, možete se nadati emisiji pune kvalitetnih glazbenih brojeva, ali i smijeha do suza. Ja sam jako iznenađen, ugodno iznenađen. Znam da Petko uvijek smisli nešto novo, ali svaki put nadmaši samog sebe. Gosti koji su došli, svaka čast na idejama i bilo je ugodno i ja se nadam da smo evo ispunili očekivanje gledatelja. Uz očekivanja gledatelja, koja će dečki u nedjelju u 15 sati sigurno i ispuniti, uspjeli su oduševiti i samog Dalibora Petka, koji za njih ima samo riječi hvale. Kad se svira Zorica, ale ale, peče s piva, zavela me Ana, mislim da to sve govori kako će biti emisija ove nedjelje kad nam stižu mejaši. U studiju će im se pridružiti brojne kolege s glazbene scene, ali tu će biti i zgodnih anegdota s gostima, koji ovom bendu pružaju potporu od samog osnutka. Evo, bio nam je gospodin Ivica Pepelko, bili su nam gazde, bila nam je Nina Doneli, bile su nam naše obožavateljice, obitelj Mlakar iz Slovenije, koje su nas stvarno iznenadile. Bio nam je naš Karlo iz našeg kraja, koji je naš pridruženi član, njega nam je uvijek drago vidjeti. Nekako stasamo zajedno od kad je on bio mali, a i mi smo bili mlađi. Neki gosti su vjerojatno očekivani, no mi se uvijek trudimo napraviti neke kombinacije koje gledatelji nisu nikad vidjeli, tako da ćemo na jednom mjestu imati prilike čuti u isto vrijeme čak tri benda, bit će to Mejaši, Letići odred i Tragovi.